Gospodine Vladimire, šta vi mislite o ovakvim stvarima u Bosni i Hercegovini? Koliko je bitno promocija ovakvih stvari? Koliko je bitno da javnost i da građanstvo u Bosni i Hercegovini zna za ovakve stvari? Vidite, plemenit je prostor i vrijeme koje Face televizija nudi za ovakav događaj. Ja se osobno zahvaljujem. Međutim, želim reći da ono što radi gospodin Hadžijalić isijava duh prave, autentične, stare, sadašnje, ne toliko, ali buduće Bosne i Hercegovine. To su projekti koji zrače onu Bosnu koja je imala Nobelovce, ne bez razloga, prije svega Andrića, koji zrače plemenitošću, duhom priziva, razumijevanja, nekadašnje pozicije, geografske, zemljopisne pozicije, središta bivše zemlje Južnih Slavena. Hadžijalić, naravno, gleda i dalje i šire, gleda budućnost ove regije. I zato je dio ovog, čitavog njegovog imaginarnog, rekao bih, projekta, projekta Blohovske nade, fenomen kojemu ja odajem najviši stupanj povjerenja i priznanja. I zato me raduje svaka njegova gesta o kojoj sam obaviješten, a da sada i ne govorim više, raduje me također da u okviru Hrvatskog društva za znanost i umjetnost, koje nije jednonacionalno, premda ima taj predznak Hrvatsko, ono pokušava biti također Bosna kakva je bila i Bosna kakvu očekujemo. Vidite, zato me to raduje i zato bi svaki njegov projekat podržao također sa puno srca i puno pameti u našem također multinacionalnom Hrvatskom društvu za znanost i umjetnost. Hvala vam lijepo na pitanju i hvala gospodine Hadžijaliću što ste me zvali u ovu emisiju. Hvala vam što ste ovog jutra sa nama. Ovo je stvarno iznenađujuće, jer govoriti na ovaj način može samo akademik. Pa naravno, to je svakako, nama je čast u gost